A za kraj ovoga dijela dnevnika vodimo vas na Krk, gdje je u tijeku pravi ronilački spektakl. Održava se natjecanje u dubinskom ronjenju na dah. Ondje je i naša Dana Kruneš. Dana, lovci na morske dubine stigli su iz svih krajeva svijeta, a i naši ronioci imaju što reći u lovu na svjetske rekorde. Naravno da imaju što za reći, pokazali su to i prvog dana natjecanja. Dvojica hrvatskih predstavnika zaronila su do najdublje točke od 107 metara. Od njih dvojice jedan je večerašnji naš gost Vitomir Maričić, ujedno i organizator. Vitomire, dobra večer. Evo, 5. godinu za redom, Krk domaćin jednog i jako zanimljivog natjecanja. Da, čudno je da je već 5 godina prošlo. Hvala na uvodu i moram reći da je Krk idealan domaćin i to sigurno ne bi moglo tako dugo se održati da nemamo partnerstvo grada Krka i turističke zajednice Krk koji su nam stvarno nužni, ali kao ambijent za sve ljude koji dolaze, koji se onda ponovno vraćaju ovdje je, mogu reći, idealno mjesto. Možda uvjeti nisu idealni, malo su izazovni, ali vidim da ljudi to čak i cijene i vole rezultat ovdje. Roni se najdublja točka sjevernog Jadrana, negdje oko 120 metara. Evo, vi ste danas došli do 107 metara. 30-ak ronilaca iz cijeloga svijeta nam je tu. Iz Prag nisam došao ja, došao Petar Klovar, ja sam bio drugi iza njega. Da, to je u kanalu Krušija pokraj Plavnika, je najdublja točka koju imamo, tako da onda tu i održavamo natjecanje i upravo zbog toga je i dosta izazovno. I zbog lokacije, ali i zbog mikroreljefne situacije na dnu. Tu bude i struje, bude naravno i vjetrova, bude temperatura drugačija nego u nekim drugim morima. Natjecatelji su došli više jer su prepoznali našu organizaciju i grad Krk, ali svakako evo, opet imamo sa svih kontinenata natjecatelja. Vitomire, hvala na ovome. Evo, mi ćemo dodati samo dakle Engleska, Italija, Danska, naravno Kolumbija, Argentina. Prepoznali su mnogi Krk kao odličnu destinaciju kada je ronjenje na dubine u pitanju.